Mi žene smo upravo najokrutnije prema samima sebi. Kada odlučimo smršavjeti, prestanemo jesti. Izbacimo sve. Izbacimo sve što je zabranjeno i vrlo često zaboravimo ono što nam je najvažnije, a to su proteini. Proteini su građevne jedinice našeg tijela. One izgrađuju stanice mišića, antitijela, hrskavice, zglobova, kostiju, kože, kose. I ako ih nemamo dovoljno, sve to počinje propadati. Upravo zato je važno unositi pravu koncentraciju proteina kako bismo održavali naše tijelo, kako bismo imali dobru snagu naših mišića i kako bismo imali pravilan naš imunitet. Upravo zato mojim pacijenticama kada im preporučujem mršavljenje, govorim im jedite zdravo i jedite pametno. Ne smijete ostati bez proteina. Nemojte misliti da su proteini samo šnicla i jaja. Osim u tome, proteini se nalaze naravno u mesu, kao što je piletina, svinjetina, puretina. Nalaze se u grahoricama, leća, grah, mahune. Nalaze se u orašastim plodovima, orasi, bademi, lješnjaci, čija sjemenke. Ako ne jedete dovoljnu količinu proteina iz hrane, postoje proteinski šejkovi koji će vam nadoknaditi proteine koje niste pojeli. Koliko nam treba proteina dnevno? Treba nam 1 gram proteina po kilogramu tjelesne težine, odnosno po kilogramu težine koju želimo postići. Znači, uvijek trebamo paziti koliko ćemo proteina i kakvu ćemo hranu jesti. E sad, koliko nam je proteina dnevno potrebno? Računamo prema željenoj tjelesnoj težini koju želimo postići. Što znači da ako želimo postići težinu od 60 kg, onda trebamo unijeti minimalno 60 grama proteina dnevno. To ne znači da trebamo pojesti 60 grama mesa dnevno, nego trebamo naše obroke prilagoditi tako da tijekom cijelog dana u tim obrocima bude 60 grama proteina. Ne budimo nemilosrdne prema sebi. Jedimo kvalitetno. Mislimo na sebe i na svoje zdravlje. Jer kada unosimo dovoljnu količinu proteina, tada se tope masnoće, ali naše tijelo ostaje jako i zdravo. Želimo li izgubiti tjelesnu težinu? Hranimo se kvalitetno.